Srdačan pozdrav poštovani gledatelji i gledateljke televizije Bosne i Hercegovine. U trećoj sezoni emitiranja magazina Točak nastavljamo aktivno pratiti naučna dostignuća, događaje i društvene fenomene sa fokusom na inovacije, nove tehnologije, talente i vrhunske rezultate pojedinaca, neobične zanimanje i hobije, ali i aktuelne tokove unutar pop kulture. Između ostalog, namjera nam je da kroz ovaj serijal pokažemo na koje sve načine primijenjena nauka može da poboljša kvalitet života svakog pojedinca. Dobrodošli. Kako nove tehnologije koje osmišljavaju domaći stručnjaci mogu pomoći pčelarima da povećaju svoju produktivnost? Podsjetimo se kako je baklava kroz desetine stoljeća te sa razmeđa civilizacija stigla i do naših trpeza. Šta su motivi na zlatnoj svili, jedinstvenim primjercima dostupnim samo na 5 mjesta u svijetu? Upoznajmo čarobnu zemlju Malog princa. Mladi programer i pčelar Emir Mimišević sa svojim projektom pod nazivom Nadzor pčelinjih paša na prostoru Bosne i Hercegovine plasirao se u finale takmičenja TechEye 2015 koje nagrađuje radove mladih inovatora u sferi nauke i tehnologije. Na ovom globalnom samitu poduzetništva u Nairobi učestvovalo je 80 polufinalista, a Mimišević je sa svojim projektom ušao među 30 odabranih. Medobar je servis namijenjen pčelarima koji želi povećati produktivnost svojih pčelinjih zajednica. Projektom je predviđeno postavljanje 100 mjernih stanica koje će svakodnevno slati informacije o pašnim prilikama iz cijele Bosne i Hercegovine. Projektnim planom predviđeno je i animiranje 100 novih mladih pčelara koji će dobiti online edukaciju i košnicu koja će služiti za prikupljanje informacija o unosu nektara. Obavljanje potrebnih poslova kako bi pčelinje društvo dalo najbolje rezultate ujedno će biti praktična obuka za nove mlade pčelare. Medobar došao je kao način razmišljanja. Jednostavno zamislio sam sebe sa velikim brojem košnica. I u tom momentu shvatio sam da ako pčele samo jedan dan provedu na bespašnom području, da to stvara ogromne gubitke. E sad, uzmite da mi takvih košnica imamo po cijeloj Bosni i Hercegovini, naravno različitih vlasnika. Sad je samo pitanje, dakle, kako povećati produktivnost. I kao rezultat toga imali smo tu neku, vi kažete, inovaciju. Ja baš ne bih rekao inovaciju, ali eto, jedan sistem koji je spoj hardvera, softvera i pčelarstva i nadam se da će svoju primjenu naći ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i globalno. Projekat Medobar pokrenut je prije 2 godine. Očekuje se da će pčelari koji budu koristili ovaj servis povećati produktivnost od 20 do 50%. Ono što je jako bitno jeste da ovo postaje organizovan način prikupljanja informacija i cilj nam je da dobijemo što bolju sliku različitih područja na području cijele BiH, jer naša zemlja je zaista interesantna za pčelarstvo, jer pomjeranjem košnica samo za recimo 50 ili 100 km dobijate potpuno druge klimatske uslove i koji u različitim vremenskim periodima pogoduju različitim biljkama i naravno na taj način možemo sakupiti veći broj nektara, odnosno veću količinu nektara koji je naravno primaran za opstanak pčela. Informacije o količini prinosa nektara u košnicu pčelarima će biti dostupne putem web stranice, e-maila ili SMS poruke. Na osnovu prikupljenih informacija pčelari će moći seliti svoje pčelinje zajednice uz minimalan rizik. Osnovna komponenta projekta Medobar jeste u stvari ova GSM automatska vaga koja dakle se nalazi ispod košnice i naravno na taj način cijelo vrijeme može da prati samo stanje, dakle koliko je teška košnica koja se nalazi iznad. Svaka 3 sata vrši se vaganje
i ti podaci se pohranjuju unutar elektronike koja je napravljena. I u određenom trenutku, dakle jednom dnevno, ti podaci se šalju putem SMS poruke na centralnu lokaciju. Nakon toga podaci bivaju obrađeni od strane servera i prikazani na web stranici u vidu mape. Tako ćemo za svaku lokaciju koju imamo, imat ćemo postavljen ovu jednu oznaku i u različitim bojama bit će predstavljeni različita stanja. Naprimjer, ako je prinos u odnosu na jučer bolji, onda će biti zeleni krug, ako je manji u odnosu na jučer, onda će biti crveni, a ako je približno isto kao i jučer, onda će biti žuto, što znači da otprilike stagnira unos nektara. E sad, cilj nam je postaviti 100 ovakvih vaga i pokriti cijeli region Bosne i Hercegovine koliko toliko ravnomjerno, što bi trebalo otprilike da izgleda ovako. Ovaj mladi pčelar objašnjava da pčelarstvo u Bosni i Hercegovini može osigurati hiljade novih radnih mjesta, ukoliko se ovom zanimanju pristupi na savremen način. Ovdje ćemo imati jedan period tranzicije, da je tako nazovem. Dakle, imat ćemo starije pčelare koji apsolutno neće interesovati ovaj sistem, jer oni se pčelarstvom ne bave zbog poslovnih razloga, nego isključivo iz ljubavi i oni jednostavno žele vrijeme da provedu sa pčelama i to je sasvim ok. S druge strane, mi moramo imati onu neku osnovu ekonomsku, da pružimo mladim ljudima posao kroz pčelarstvo. Jer bojim se da ako se taj segment zapostavi, da ćemo u suštini zapostaviti samo pčelarstvo. Jer generacije koje dolaze, znate i sami, djeca već koja imaju 2-3 godine, znači osnovna igračka im je već mobitel, tablet i slično. I mi moramo i pčelarstvo prilagoditi takvom načinu razmišljanja, odnosno moramo kroz takve uređaje omogućiti djeci da zavole i pčelarstvo. Pčelarstvo je sve popularnije u svijetu, što se može zaključiti i po velikom broju inovacija u ovoj grani poljoprivrede. Postoje inovacije koje su naravno jako dobre, postoje one koje su svrha same sebi. Naravno, u svemu tome najljepša stvar je što će tržište odrediti šta je u svemu tome bitno, a šta nije. Spomenuli ste recimo to je Honey Flow, čini mi se, projekat. To je jako dobar pokazatelj da u tom sektoru ima zaista dosta novca. Zajedno sa kolegama programerima, Memišević trenutno radi na razvoju novog projekta, pametnog pčelinjaka, softvera koji bi trebao da pomogne u kompletnom menadžmentu obavljanja poslova u pčelarstvu. Kalva i Miškat radovi su Berina Spahića, studenta odsjeka za produkt dizajn, nastali na predmetu Unikatno oblikovanje 1 i 2 na Akademiji likovnih umjetnosti u Sarajevu. Različiti aspekti duhovnosti primarni su fokus njegovog djelovanja. Berin Spahić u svom radu simboličnog naziva Kalva kroz unikatno oblikovanje spojio je centralnu temu islamske umjetnosti, geometriju, sa duhovnim stanjima svakog pojedinca. Kreirao je ambijent koji počiva na osnovnim postulatima islamske umjetnosti i duhovnosti. Funkcionalnost je bio njegov glavni kriterij prilikom dizajniranja. Halva je arapska riječ, znači osama. Mi imamo ovdje turcizam jedan halvat. Halvat je soba, upravo ta osama. Vi u derviškim redovima imate halvutu kao traženje, bježanje od materijalnog svijeta i u taj duhovni neki svijet osami, svijet spoznajte duhovni, gdje se čovjek osami na neki način i traži svoju vezu sa Bogom. Kao motiv koristio je ornament zvijezde, koja je ujedno i čest simbol umjetnosti. Projekat predstavlja jedan svijećnjak u kojem sam ja pokušao da objedinim duhovno i materijalno na neki način. Ono što karakteriše islamsku umjetnost jeste svakako ta nefiguracija, odnosno islamska umjetnost je sad abstraktna, ona sad treba da ukazuje na nešto, a nikada figuralno u tom smislu. Ornament je izrađen u limarskoj radionici od pocinčanog lima, koji je lakiran u mat crnu boju. Posuda je od maljata, crnogorskog prirodnog kamena, odnosno vrste mermera. Ja sam pokušao na taj način da pristupim oblikovanju i tražio sam ono što je
bilo karakteristično za islamsku umjetnost. To sam našao na prostoru Španije. Na prostoru Španije imate jednu mješavnu islamske i kršćanske umjetnosti koja se naziva mudehara. Mudehara dolazi od arapske riječi mudajan, a mudajan znači ukročeno nešto. Ovo me potaklo nekako na razmišljanje o toj ukročenosti, o toj pripitomljenosti. Spahića je interesovao i filozofski, te religijski pogled na dušu, duh, intelekt, volju, savjest, odnosno primarne aspekte ljudske ličnosti. Duh je taj koji je uvijek dobar, uvijek taj koji je pozitivan, uvijek taj koji nas nekako vraća na taj ispravni put. Iz duha dalje proističe duša. Duša je ta koja je varljiva, duša je ta koja bira svoj put, koja traži, koji traga i na neki način cilj je čovjeka da učvrsti tu dušu i na kraju iz duše izlazi materija kao nešto što je ovo svjetsko. Tako da ja sam pokušao da upravo ta tri pojam duha, duše i materije da objedinjem u svoje svjetiljke. Kao izvor svjetla koristio je svijeću. Svijeća je ta živo svjetlo, svjetlost koja diše. I ja sam pokušao upravo tom svijećom da prikažem taj duh, to svjetlo koje treba da zrači iz nas. Ona se nalazi u jednoj kamenoj posudi koja predstavlja dušu. Duša je ta koja je učvršćena duša, koja je kamenjena duša, koja zna šta hoće, zna čemu teži. I na kraju poklopac geometrijski materijalan, poklopac koji treba da predstavlja nas materijalne i svjetlost koju mi trebamo u stvari da isijavamo kroz nas u svijetu. Miškat je svojevrsni nastavak projekta Kalva. Autor se bavio pitanjima tipa kako kreirati prostor koji treba da bude, nazovimo, izvanprostorni i izvanvremenski. Uglavnom smo navikli od sakralnih prostora da trebaju da budu grandiozni, da trebaju da na neki način privuku vjernike u svoje prostore. Ja nisam želio to, meni je glavni cilj bio, inspiracija mi je stvari bilo džamijski harem. Harem je taj koji je nekako ima tu vezu između prirode i molitvenog prostora i sam u sebi je očišćen od svega onoga što je nepotrebno. U suštini sakralnom prostoru je potrebno samo određivanje pravca za molitvu i površina za molitvu. Tako da sam se ja i bazirao na samo tome. Cilj mu je bio stvoriti prostor, prirodan, prozračan, neograničen i relaksirajući. Sama ideja jeste bila niša svjetlosti, svjetlost koja upada, svjetlost koja prodire kroz prostor na neki način da prikažem taj duhovni put. Put koji je na neki način portal u to transcendentalno, portal u to nedodirljivo, portal u te neke duhovne sfere koje mi se težimo. I na neki način to sam pokušao da uobličim i samim problem svjetla kroz mihrab koji je u stvari ono gdje se mi okrećemo u molitvi i samo nivelsanje terena od izvršenih 7 nivoa koji treba da upravo predstavljati uspinjanje vjernika u tom duhovnom smislu. Na samom ulazu je šadrvan sa vodom, ispod kojeg se nalazi velika arabeska koja naglašava upravo značaj vode u islamskom shvatanju. Sakralni ovaj prostor nema elemente neke koje smo navikli, na primjer, u ovim prostorima naših džamija i mešdžida. Tu su, na primjer, elementi kao što je munara ili mimber. Želio sam sve da očistim, da u stvari prikažem samo nesencijalno, samo ono suštinsko što je sakralno prostor i da nekako prikažem jedinstvenim taj duhovni put koji imamo mi u vjerskom prostoru. Prostor koji sam po sebi treba da bude asketski, koji treba da bude skroman, koji ne treba da bude grandiozan u tom smislu. Sve navedeno, kako zaključuje Spahić, čini jednu arhitektonsku kompoziciju koja nas postepeno uvodi u prostor i stepenuje naša očekivanja. Jeruzalim je sveti grad pripadnicima svih triju monoteističkih religija koje čine više od polovine čovječanstva. To je najsvetije mjesto kršćanima i jevrejima, te treće najsvetije mjesto muslimanima, nakon Mekke i Medine. Muslimani vjeruju da je upravo tamo poslanik Muhammed bio uznesen u nebo kako bi učvrstio svoju vjeru, a sve tri religije smatraju da je na istom mjestu Abraham, odnosno Ibrahim, prvi vjernik u jednog Boga, trebao žrtvovati svog sina Izaka, odnosno Ismaila. Od tada muslimani širom svijeta izvršavaju zapovjed žrtvovanja kurbana. Vjersko zajedništvo u današnjem Jeruzalemu, nažalost, vidljivo je samo u trgovinama. U maloj trgovačkoj radnji u jednoj sporednoj ulici u starom gradu u Jeruzalemu mogu se naći jedinstveni primjerci nekih od najljepših i rijetkih tekstila sa Bliskog istoka i šire regije. Bilal Ebu Kalaf vlasnik je ovog skrivenog dragulja. Trgovina je u vlasništvu njegove obitelji već tri generacije. Skupocjene komade tkanine on prodaje muslimanima, kršćanima i jevrejima. Radi se o materijalima od kojih oni potom šiju različitu vrstu odjeće i razne druge preslake i prekrivače za dom. Ja sam Bilal Ebu Kalaf.
Moje ime je Bilal Ebu Kalaf. Ja sam treći u mojoj obitelji koji radi ovaj posao nakon moga djeda i oca. Kupujem tkanine koje su dio vrijedne baštine koja služi za izradu odjeće za muškarce i žene, a također služi i za izradu tradicionalne odjeće pripadnika tri monoteističke religije. Ovdje Izraelci, Palestinci i stranci dolaze kupiti rijetke materijale od kojih mnogi više nisu dostupni zbog sukoba u razorenim dijelovima Bliskog istoka. U mirnim vremenima Ebu Kalaf putovao je širom regije skupljujući te skupocjene tkanine. Zahvaljujući tome stekao je današnju reputaciju u ovom poslu. Budući da sam dugo radio sa tekstilom, dobro sam poznat među dizajnerima tekstila, ambasadama i državnim institucijama i političarima iz cijelog svijeta. Oni vole kupovati rijetke stvari koje nisu dostupne u njihovoj zemlji. Konstantno me ohrabruju da vratim staru baštinu u danas moderna društva. Božja volja će učiniti da što više ljudi dođe ovdje. Ebu Kalaf je posebno ponosan na rijetke stvari koje je prikupio, kao što je ovaj posljednji komad jedinstvene tapiserije. Također ima i vrlo skupe, ručno tkane tekstile. On čak radi i odjeću za imame, rabine te za katoličku crkvu, kada papa dolazi u Jeruzalem. Ovakvih trgovina je tek 5 u svijetu. Ova zlatna svila je dostupna samo na 5 mjesta u svijetu. 2 su u Damasku i 1 u Alepu, 1 u Dubaju, a ja imam svoju trgovinu ovdje u Jeruzalemu. Ebu Kalaf, njegov otac i djed često su putovali širom Bliskog istoka prikupljajući jedinstvene primjerke materijala. Danas se on nada da će njegov sin preuzeti ovu trgovinu i nastaviti sa istim poslom, čuvajući nasljeđe u starom dijelu Jeruzalema. Kao što je u nauci i životu, tako i u kulinarstvu i vještina i strpljenje u prvom planu. Kulinarstvo je dio kulturne baštine jednog naroda, te vrsta umjetnosti i zanatskog umijeća. A upravo to umijeće je potrebno za pripremu baklave, najcjenjenijeg kolača u bosansko-hercegovačkoj kuhinji koja se sprema za najveće blagdane Bajram i druge posebne prilike. Čak i na zvaničnoj web stranici Jamie Olivera ova delicija je spomenuta u kontekstu tradicionalne bosanske kuhinje. U idućoj priči saznajemo kako je sa razmeđa civilizacija i kroz desetine stoljeća ova delicija stigla i do naših trpeza. Baklava je kolač orientalnog porijekla. Postoje pretpostavke da potiče iz Turske, Armenije, Arabije kao i iz Grčke. No ipak, zemlja porijekla ove slastice je Sirija, gdje je prva baklava nastala u 8. stoljeću prije nove ere. Prvi oblik baklave imao je nekoliko slojeva razvučenog tijesta, posutog sjeckanim orasima sa malo meda. Grčki trgovci su, prolazeći Mezopotamijom, otkrili zadovoljstvo koje baklava pruža, te su recept ponijeli u svoju domovinu i tamo je nastala takozvana grčka baklava. Svaka, od grčke, turske ili armenijske kuhinje, doprinila je današnjem obliku i ukusu baklave. Grci su tada, posudivši recept, usavršili razvijanje kora, tačnije debljinu jufke. Naime, originalna debljina kora bila je mnogo veća od onih koje su Grci razvukli i nazvali ih list kora, što opisuje njenu debljinu. Armenijska baklava unaprijedila je ovaj dezert time što su joj po prvi put dodati cimet i karanfil. Arapi su baklavu postavili na pijedestal dodavši joj ružinu vodicu i mirisni kardamom. Čak je i prognani kuhar Marije Antoanete radio na poboljšanju baklave stvorivši posebnu tehniku rezanja i savijanja baklave. Podsjetimo, baklava se pravi od razvučenog tijesta složenog u 10 ili više slojeva i fila od mljevenih oraha kojim se nadjeva. Koliko je u bosanskoj kuhinji zastupljena, najbolje govori podatak da se za svaku važnu priliku priprema upravo ovaj specijalitet. Čak se u duhu ovdašnje kulture i jezika džemper sa motivima rombova kolokvijalno naziva džemper na baklave. Riječ baklava u slobodnom prijevodu znači smotuljak, zavežljaj, paketić. Do sredine 19. stoljeća smatrala se hranom dostupnom samo bogatom sloju stanovništva, a do danas se održala fraza nisam dovoljno bogat da bih jeo baklavu svaki dan. Au.
Maroko je etnički raznolika zemlja, puna egzotike, okusa i mirisa. Svake godine vidljiv je napredak u ovoj zemlji koja konstantno demokratizira društvo, provodeći socijalne reforme, donoseći nove zakone i unapređujući stare. Ekipa BHT1 je nedavno prilikom svečanog prijema kojeg je organizovala ambasada Kraljevine Maroka za Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku sa sjedištem u Zagrebu, zabilježila detalje vezane za saradnju naše dvije prijateljske zemlje. Prema riječima njegove ekscelencije, Mulaj Abes El Kadirija, nacionalni praznik u čast dolaska na prijesto kralja Mohameda VI. Marokanci proslavljaju na isti način svih 16 godina i uvijek ga dočekuju sa radošću. Koliko god života imali u jednom od njih, valja vidjeti Maroko, zaključi neki putnik namjernik. I zaista, ko ne bi želio da upozna čarobnu zemlju Malog princa? Boreći se sa vjetrom, jedan francuski pilot je svojim avionom iz Prvog svjetskog rata sletio na pjeskovito tlo Maroka. I upravo tu, ispod zvijezda, počeo je da piše svoje knjige. Ovo je mjesto rođenja njega kao pisca, danas poznatog u cijelom svijetu upravo po knjizi Mali princ. U tom romanu naslućujemo pustinjski pejzaž koji će Mali princ otkriti kada padne na zemlju. Antoine de Saint-Exupéry u ovom dijelu nudi seriju ilustrovanih parabola o dječaku princu sa malenog asteroida koji pilotu koji se srušio u pustinji priča o svojim avanturama među zvijezdama. Prvi put objavljena prije više od 70 godina u Njujorku na francuskom i engleskom jeziku, knjiga je postala jedna od najprodavanijih svih vremena sa 140 miliona prodatih primjeraka i prijevoda na 270 jezika i dijalekata. Osim te čudesne magije koju povezujemo sa Marokom, tu su i privlačni spoj starih građevina i novih arhitektonskih dragulja rađenih u art deco stilu, između kojih su se skrile neodoljive pijace oivičene raskošnim plažama, plodne ravnice, Atlantska i Sredozemna obala i više od 4000 metara visoki vrhovi Atlasa. Kraljevina Maroko je druga najstarija monarhija u svijetu, odmah iza Japana. Njegovo veličanstvo, Mulaj Abas El Kadiri, funkciju ambasadora obnaša već punih 35 godina, između ostalih u zemljama poput Amerike, Francuske, Mađarske i Hrvatske. Kao trenutni ambasador Kraljevine Maroka za Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku, sa sjedištem u Zagrebu, zadovoljan je saradnjom i diplomatskim odnosima sa našom zemljom. Ja mislim da sam prvi ambasador koji je stvarno ojačao odnose između Maroka i Bosne i Hercegovine, a to je bilo moguće samo predanošću. Sjećam se da je kralj Hasan II. Imao poseban odnos prema Bosni i Hercegovini. Obezbijedio je mnoge stipendije BH studentima koji su htjeli studirati u Maroku. Znate, u Maroku žive porodice iz Bosne koje mi zovemo Bošnjak family. I vi ste jednostavno dio naše istorije i zato imamo tako specifičan odnos sa vama. Od preuzimanja trona od strane kralja Muhameda VI. 1999. godine, Maroko je uspostavio ekonomiju sa stabilnim tržišnim rastom, niskom inflacijom i otplatom državnih dugova. Ključni ekonomski sektori Maroka su poljoprivreda, turizam, tekstilna industrija te izrada polugotovih proizvoda. Ova sjevernoafrička zemlja sa svojim drevnim carskim gradovima Rabat, Fes, Marakeš i Meknes uspjela je da zadrži svoju tradiciju, ali i da prihvati nove trendove modernizacije. To je mjesto gdje knjige postaju život. U danima punim sjaja, radosti, posebnog poštovanja, zajedničkih susreta, lijepih želja i srdačnih čestitanja u mislima prizivamo daleki eho djetinjstva, bezbrižnog perioda kojeg su značila veća druženja i porodična okupljanja, ispunjena smijehom i veseljem te iskrenim međuljudskim odnosima. Blagdani nas, to je sigurno, inspirišu i obnavljaju snagu. Želimo vam ugodno vrijeme provedeno uz program BHT1. Doviđenja.